Cijenjeni gledatelji, lijepi vam pozdrav i dobrodošli u glazbenu prskalicu. Žele vam vaši voditelji za večeras, Hana i... Prešarmantni Toni. Sad se me smetala, je malo. Dragi gledatelji, dobrodošli sada u onaj sočniji dio naše emisije, a riječ je o pravoj glazbenoj prskalici gdje ćete moći kupiti jedan od 24 proizvoda po cijeni od samo 1 kune. U onom trenutku kada na naš Rio Band zasvira pjesmu, vi nam morate kazati u studiju naziv te pjesme. Ako je to točan odgovor, već u sljedećem trenutku razgovara s vama Hana i birate jednu od 24 nagrade. Samo ću spomenuti da među te 24 nagrade kriju se 2 auta i 2 perilice za rublje. Koji ćete broj izabrati, Jelena? Joj, ja bi svoj sretan broj 12. Ajde da vidimo 12. Jel sretan? Jel sretan? Evo ga! Pa to je čudo! Čujemo! Želite li kupiti ovaj auto za 1 kunu? Pa mislim da bi bila luda da ne. Ja naravno uzimam taj auto za 1 kunu.